Đurđevačka tvrtka Rasko na konferenciji za novinare predstavila je svoj najnoviji proizvod, višenamjensko vozilo za komunalno održavanje MUVO. Nakon prezentacije na ovogodišnjem međunarodnom sajmu IFAT u Minhenu, ovo univerzalno vozilo namijenjeno svjetskom tržištu predstavljeno je i domaćoj publici. Malo vozilo velikih mogućnosti. Dizajniran s ciljem da omogući najširi spektar radova. MUVO ne samo da kvalitetom zadovoljava i ispunjava europske norme i direktive, već postavlja nove standarde za takvu vrstu vozila. Vozilo koje se, zahvaljujući raznim priključcima, može koristiti kao ralica ili kosilica za održavanje prometnica, parkova ili voćnjaka, rezultat je trogodišnjeg rada tima inženjera, a potpuno je osmišljeno i proizvedeno u Hrvatskoj. U njega je uloženo više milijuna kuna, a predstavlja, rečeno na konferenciji, jedan od 5 najkompleksnijih proizvoda koje je proizvelo hrvatsko gospodarstvo. Moramo kazati iskreno koja su naša postignuća, jer ona su značajna. Značajna su kako za našu tvrtku, značajna su i za cjelokupnu ekonomiju Hrvatske. Tvrtka Rasko izvozi preko 3/4 svojih proizvoda, znači značajan je neto izvozni. Novo vozilo tvrtke Rasko za komercijalnu će prodaju biti spremno početkom sljedeće godine, a cijena standardnog modela kretat će se između 60 i 65 tisuća eura.